Poštovani gledatelji, vrijeme je za dnevnik Osječke televizije. U nedjeljnom izdanju donosimo. Više od 3 mjeseca policije i građani potvrđuju dobru suradnju putem aplikacije kojom građani dojavljuju probleme. Od početka provedbe akcije prihvaćeno 226 dojava na području Osječko-baranjske županije. Kako zaštititi svoj dom? Građani se sve češće odlučuju na uvođenje nadzora nad svojim domovima kako bi se osjećali sigurno. Udruga Donjogradski kobasičar Osijek organizirala 13. Donjogradsku kobasijadu u okviru koje se ocjenjivala domaća slavonska kobasica, a 7. put pred žirijem se našla i kulenova seka. Trendu napredne elektroničke komunikacije prije 3,5 mjeseca priključilo se i Ministarstvo unutarnjih poslova s aplikacijom pod nazivom MUP Sigurnost i povjerenje. 226 prihvaćenih dojava na području Osječko-baranjske županije do kraja siječnja pokazatelji su koji govore da je ovakav način komunikacije policije i građana izuzetno dobar. Policija lakše obavlja svoj posao, a građani su sigurniji. Situacija broj 1. Slučajni prolaznik primjećuje fizičko nasilje, fotografira događaj i šalje ga policiji putem aplikacije za mobilni telefon. Građani mogu prijavljivati, znači putem svojih mobilnih uređaja, pametnih mobilnih uređaja, mogu prijavljivati počinjenje nekih kaznenih djela, znači prekršaje u prometu, remećenje javnog reda i mira, znači sve od interesa, znači što građanima smeta ili nešto, ali kažem, još jednom napominjem, radi se o potpunosti anonimnoj aplikaciji. Situacija broj 2. Slučajni prolaznik zamijetio je nepropisno parkirani automobil koji mu onemogućuje pristup vlastitom vozilu. Aplikacija MUP-a nakon fotografiranja situacije odrađuje svoj posao. Kad vidimo sliku ili video zapis, znači evo prometnog prekršaja, evo, nepropisno parkiranje, evo govorim ono što je najčešći oblik prijavljivanja, u tom slučaju znači mi možemo i dalje nastaviti komunicirati sa pošiljateljem te, znači anonimnim pošiljateljem, gdje možemo ga pitati još o nekim detaljima ili tako, da bi što brže mogli reagirati. Aplikacija uz fotografiju ili videozapis određenog događaja šalje i GPS koordinate mjesta s kojeg je prijava poslana, što u slučaju prihvaćanja dojave policiju odmah usmjerava na točnu poziciju. Do sada smo, znači od 15. listopada prošle godine, zaprimili 335 dojava, od toga smo 236 dojava prihvatili, a 99 odbili. Što se tiče, znači uglavnom primljene su fotografije, ali imamo nekoliko i videozapisa. Građani fotografiraju događaje koje im se čine sumnjivima, pa iako je najveći broj zaprimljenih prijava vezan uz prometne prekršaje, aplikacija je pomogla i u rasvjetljavanju nekih kaznenih djela. Inače, samo instaliranje vrši se preko trgovine aplikacijama na Android ili iOS sustavima, a korištenje je vrlo jednostavno. Ona ide na način da se otvori, znači u samoj aplikaciji nalazi se fotografija i video zapis. U ovom slučaju bi mi htjeli snimiti recimo fotografiju vozila koje je nepropisno parkirano. Tako je. Evo, ja ću sada slikati ovo vozilo koje je ispred nas. U redu. Možemo li više fotografija uslikati? Možete i više fotografije. Evo, ja ću napisati evo test. Evo. U ovom slučaju bi mi napisali recimo nepropisno vozilo. Nepropisno parkiranje, prijava. Vidimo, piše prijave su anonimne. Tako je. Evo. Test je, znači prijava je otišla. Nakon zaprimanja prijave i fotografije ona se evidentira u informatičkom sustavu MUP-a nakon čega slijedi rad nadležne službe ili odbijanje u slučaju da je riječ o nevažećoj dojavi. Tehnologija je još jednom potvrdila kako pomaže podizanju razine sigurnosti na zadovoljstvo policije, ali i građana. A zbog zabrinjavajućeg broja provala zabilježenih ove godine na području gradske četvrti Retfala te njenih građana koji su se odlučili samoorganizirati u zaštiti svojih domova, nedavno je održana i sjednica Odbora za građansku sigurnost grada Osijeka. Vodstvo gradske četvrti Retfala otišlo je još jedan korak dalje te svim zainteresiranim stanovnicima omogućila uvid u sve mogućnosti poboljšanja osobne i tehničke zaštite. Nakon što je tijekom siječnja u najvećoj osječkoj gradskoj četvrti zabilježeno 5 provala u obiteljske kuće, pri čemu su počinitelji otuđili novac i vrijednu imovinu, Retfalčani su se odlučili samoorganizirati, pokrećući građanske ophodnje ulicama u pratnji pasa. Početkom tjedna cijeli je problem dignut na najvišu gradsku institucionalnu razinu na Odbor za građansku sigurnost. Prije ove prezentacije imali smo jedan vrlo konstruktivni razgovor sa policijom, gdje očekujemo da postojeće sporazume o suradnji koje egzistiraju na razini grada, što više približimo upravo gradskim četvrtima, posebnostima koje imaju svaka gradska četvrt i da osvježimo te sporazume i da je na neki način možda se svi skupa više partnerski povežemo.
to je intencija osnovno partnerskog povezivanja radi sprečavanja budućih eventualnih isprečavanja takvih nasrtaja na imovinu, na ljude i tako dalje. Iz gradske uprave potvrđeno kako će se uskoro postaviti nadzorne kamere na sve ulaze u grad, kao i njegova najfrekventnija raskrižja. Vodstvo gradske četvrti Retvala organiziralo je zbor svojih građana na kojem su predstavljene tehničke ponude i programi 4 zaštitarske tvrtke koje su spremne podići sigurnost na višu razinu. Tome ide na ruku što je tehnička oprema sve sofisticiranija, ali i jeftinija. Bavimo se sa tjelesnom i tehničkom zaštitom, već dugi niz godina, preko 60 godina je naša firma. Sustave tehničke zaštite ugrađujemo preko 20 godina. Što je zanimljivo kod nas, mi od svih tih tvrtki što se tu predstavlja, jedini imamo dojavni nadzorni centar na kojeg se spajaju ti protuprovalni sustavi o kojima je riječ danas. Znači, spajaju se na naš dojavni centar u slučaju alarma. Nama dolazi dojava, dispečer naš šalje interventnu ekipu, interventna ekipa izlazi na intervenciju. Znači, imamo dežurstvo 24 sata. Mi ćemo predstaviti projekt koji se zove mobilna patrola. Radi se o projektu gdje zaštitar patrolira u vozilu sa kamerom koja je unutar vozila i prati sve što se događa ispred vozila te ide gradskom četvrti i dobra je za baš situacije koje se dogodile u gradskoj četvrti Retvala. Jeste imali više ovako neka iskustva instaliranja takvih? Tako, imali smo iskustva u Zagrebu, ljudi su za sad zadovoljni. Dakle, imamo jednu četvrt sličnu kao u gradu Osijeku, u Retvali. I vidit ćemo, ljudi su za sad tamo zadovoljni, tamo baš nije bilo suradnje s policijom, ali ja se nadam i očekujem da će suradnja s policijom ovdje biti moguća. Mi ćemo prezentirati full HD sustav video nadzora, koji nam se pokazao odličnim izborom što se tiče omjera kvalitete i cijene. Preporučujem ga svim korisnicima koji su bili zadeseni ovim nesrećama, provalama i sve što se dogodilo u našoj zajednici. Sustav snima u full HD rezoluciji, što znači da će se moći identificirati osoba koja je počinila kazneno djelo. Proaktivne samozaštitne aktivnosti Retvalčana ići će korak dalje, pa je tako najavljeno kako će ova gradska četvrt biti prva u Hrvatskoj koja će iskoristiti zakonsku mogućnost sklapanja formalnog saveza sa policijom. Biće tu vrlo interesantnih i predavanja i tribina i tema i aktivnosti koje treba činiti gradske četvrti gradovi od postavljanja eventualno komunalnog video sustava nadzora do onog educiranja do toga što građani mogu sami poduzeti od mehaničke zaštite, tehničke i tako dalje, što tvrtke koje se bave sa sigurnosti mogu nama ponuditi. Tako da imamo čitav niz mjera i svi se skupa moramo malo više osvijestiti. Ne treba sumnjati kako će Osijek biti i ostati jedan od najsigurnijih gradova u Hrvatskoj, a Retvala ogledni sigurnosni primjer u svome gradu. U posljednje vrijeme primjetno je povećanje broja djece u osnovnim školama koje je zahvatila najezda malih i neugodnih, ali uglavnom bezopasnih napasnika uši. Iako je liječenje, odnosno čišćenje, relativno jednostavno, ako se slijede osnovne procedure, dobro je znati kako izbjeći eventualnu zarazu. Neobično i učestalo češkanje glave kod mališana najčešće upućuje na jedno – uši u kosi. Riječ je o malenim kukcima koji se hrane krvlju, a dobro skriveni među vlasima brzo se namnože ako ih se pravilno ne tretira. Najčešće se zaraze djevojčice u dobi od 6 do 12 godina. Znači, one djevojčice koje vole glavice priljubiti jedna uz drugu i tako uši prelaze s jedne djevojčice na drugu. Samo liječenje počinje onda kad ih mi primijetimo. Znači, kad roditelj vidi dijete ili čuje da je netko već rekao da ima, pa pregleda svoje dijete, vidi, znači prvo, drugo pranje šamponom, to je znači praktički kratkotrajno liječenje, izlječenje, samo je važno, znači dugo onaj period dok mi ne otkrijemo da imamo uši. Iako neke posebne prevencije nema, važno je znati da se uši prenose isključivo dodirom kose dvije osobe, s obzirom da su kukci koji ne lete i ne skaču, nego se jednostavno prešetaju do novog domaćina. Napominjemo i da i nema nekih dokaza službenih da tu djecu ne bi trebalo, znači ako se u razredu pojave uši ili u vrtiću, djecu ne slati u vrtić, nego samo treba kupiti određene pripravke, znači u ljekarnama koje postoje, to su ti pedikulocidi, lijekovi za suzbijanje infestacija ušima, odnosno gnjidama. Poželjno je koristiti pripravke koje eliminiraju uši i gnjide, jer jedna jedina gnjida dovoljna je da se ponovno razvije kolonija dosadnih nametnika. Obično su ovi jeftiniji koji su samo za uši.
ali nažalost to se mora onda ponavljati u 3-4 navrata nakon dva pranja, 4 dana pauze pa ponovo pranje. Vi ćete doći na istu cijenu kao i da ste kupili odmah lijek koji je pripremljen tako da uništava i gnjide. Gnjide ostaju, one će se kasnije same od sebe odvojiti od kože vlasišta. Uši osim nelagode i svrbeža ne prenose druge bolesti, ali stigmatiziranje osoba koje ih imaju i dalje postoji, iako bez razloga. Uši se pojavljuju u svim demografskim skupinama, neovisno o socijalnom statusu. Točno, stigme su apsolutno krivo postavljene, znači to nije bolest nehigijene, znači ne pranja kosa ili neodržavanja higijene ili nižih društvenih slojeva, to je jednostavno bolest koja se pojavi. I nažalost, ima brzi put širenja, kontaktom, direktnim kontaktom, naša djeca su tamo stalno zajedno, znači po 5-6 sati u istom prostoru i dolazi znači do širenja i najčešće upravo to neprepoznavanje na vrijeme, pa strahovi, pa nećemo reći, pa nas je sram i stid, pa onda ne započne liječenje. Nakon pravilne upotrebe šampona i drugih sredstava uši obično nestanu kroz tjedan ili dva. Dakle, preporuka roditeljima, redovno pregledavajte vlasišta svoje djece, posebno ako je češkanje učestalije nego inače. Udruga Donjogradski kobasičar Osijek organizirala je 13. Donjogradsku kobasijadu u okviru koje se 13. put ocjenjivala domaća slavonska kobasica, a 7. put pred žirijem se našla i kulenova seka. Inače, Donjogradska kobasijada najstarije je natjecanje u ocjenjivanju domaće slavonske kobasice u Hrvatskoj, na kojem tradicionalno sudjeluju proizvođači ove slavonske delicije iz cijele Slavonije kao i gosti iz Bosanske Posavine. Posjetiteljima je naravno najzanimljiviji dio bio onaj gdje su nakon žirija i oni degustirali ove specijalitete. Udruga Donjogradski kobasičar osnovana je 2005. s osnovnim ciljem promicanja domaće slavonske kobasice kao autohtonog hrvatskog proizvoda. Počelo je kao hobi nekolicine zaljubljenika, ali je već sada Donjogradska kobasijada izrasla u najstarije natjecanje u stručnom ocjenjivanju domaće kobasice i kulenove seke u Hrvatskoj. 13. Donjogradska kobasijada, mi kažemo jubilarna, 13. Evo, nakon 13 godina ponovno smo ovdje, ove godine sa rekordnim brojem uzoraka, čak smo se sami iznenadili. Ove godine imamo ukupno 78 uzoraka koji su danas natjecali i naše povjerenstvo dva dana ocjenjivalo. Evo, oni privode na kraju posao sa ocjenjivanjem kulenovih seka, uzorci iz, možemo reći, cijele Hrvatske i susjedne Bosne i Hercegovine. 6 županije tu i 2 županije iz Bosne i Hercegovine. Niti neobičajno tople vremenske prilike koje ne idu na ruku planiranom ili očekivanom sazrijevanju suhomesnatih proizvoda nisu značajnije smanjile njihovu kvalitetu. Očito je ta izmjena iz znanja, iskustva i sve ono što su ljudi učili sve ove godine pomoglo da ovakvim teškim godinama mogu proizvesti dobru robu. Evo, kažu da su ocjene jako dobre, vidit ćemo sad kad bude krenulo proglašenje pobjednika šta to znači i tko su najbolji među njima. Ja sam od samog početka i osobno prvo, a onda nakon toga, nakon registracije braniteljske zadruge, kao braniteljska zadruga sudjelujemo već godinama u organizaciji ove kobasijade, Donjogradske kobasijade. Vrijeme pokazuje da su proizvodi sve kvalitetniji, posebno ove godine je visoka kvaliteta domaće naše paprike. A što se tiče vremena, vremenski uvjeti su kakvi jesu, tu ne možemo ništa promijeniti, malo je toplija, skroz je južina, tako da možda su proizvodi malo mekši, ali je kvaliteta vrhunska. Stručni ocjenjivački sud predvođen najvećim suhomesnatim ekspertom s ovih prostora, profesorom Goranom Kušecom, nije imao lak zadatak izabrati najbolju kobasicu i kulenovu seku. Tijekom godina oni su stekli i jedno određeno ime i mislim da se sada i jedan značajan broj proizvođača sa namjerom prijavljuje ovdje kako bi mogli zaista odmjeriti svoju kvalitetu, jer ovo je jedna od značajnijih većih kulenijada, to više nije ono zafrkavanje od prije 10-15 godina kad je to sve započeno. To je sad jedan zavidna razina. Rekordni broj sudionika i sve veća kvaliteta proizvoda dokaz su kako su osječki i općenito hrvatski kobasičari na pravom putu. Evo, danas smo imali 51 kobasicu u izboru i nekih 27 ili 8 kulenovih seka, što nije mali broj. To je sada polako se približava toj razini koju imamo ljeti u kulenijadama. I kakva bi to kobasijada mogla biti kad se svi eksponati na kraju ne bi uredno i slasno pojeli. Do sljedeće godine i tradicionalne 14. Donjogradske kobasijade. Konoplja je oduvijek bila štovana u povijesti i među pukom i na carskim dvorovima. Naravno, riječ je o industrijskoj konoplji kanabis sativa koja je na loš glas došla zbog još jedne vrste kanabis indike koja se koristi i kao droga.
U Hrvatsku se industrijska konoplja vratila 2012. a izvor je cjelovite hrane i ulja, a koristi se svaki njezin dio. Vlakna se prerađuju u industriji, a i samo tlo na kojem se uzgaja obogaćuje zelenom gnojidbom. Sve su ovo mogli doznati kupci prilikom prezentacije raznih konopljenih pripravaka na osječkoj tržnici. Konoplja je poznata kao biljka za proizvodnju vlakana više od 5000 godina i to kao materijal za užad, konopce, jedra, platna, šatore i sl. Drvenasti dio stabljike koristi se za izradu papira, celuloze, izolacijskog materijala te se upotrebljava i za ogrjev. No kupcima na osječkoj glavnoj tržnici predstavljeni su proizvodi od konopljenog sjemena. Glavni proizvod je ulje. Konopljeno ulje se može koristiti radi različitih problema, od ne znam, problema sa šećerom u krvi, odnosno masnoćom, tlakom, razne kožne bolesti rješava itd. Industrijska konoplja kanabis sativa na loš glas došla je zbog još jedne vrste kanabis indike koja se koristi i kao droga. U Hrvatsku se industrijska konoplja vratila 2012. a izvor je cjelovite hrane i ulja, a koristi se svaki njezin dio. Vlakna se prerađuju u industriji, a i samo tlo na kojemu se uzgaja obogaćuje zelenom gnojidbom. Sve je teško dobiti, ako se neće raditi, neće niko ništa dobiti. Ali sve je to stvar jednog proizvoda, zahtjeva normalno neki, da biste došli do ovog tijesta morate nešto uzgojiti da biste imali nešto. To je proces, ali se isplati. Od konoplje se može praviti i čaj, a u prošlosti su se čajem od samljevenog sjemena liječile upale mokročnih puteva te upale krajnika, groznice, nesanice, a služio je i kao oblog pri ubodima i oteklinama. Čaj recimo spušta tlak i djeluje povoljno na tlak, isto regulira šećer u krvi, tako da se može fino koristiti. Jedan od najpopularnijih pripravaka je protein od konoplje. Izuzetno je učinkovit u snižavanju krvnog tlaka, a smanjuje i sklonost srčanog i moždanog udara. Proteinski prah konoplja inače uzbučuje jedan od vrhunskih proteinskih stvari. Čujte, ako želite smršati, dobra je konoplja jer možete umjesto nadomjestak hrani. Ako bildate recimo poslije bildanja, treninga nekog napornog, pojedete konoplju, pojedete šejk. Malo nije baš uvijek ukusna, ali se zato unutra ubaci meda, ubaci se nekih još dodataka da vam bude malo finije i to vam nadomješta, recimo, to je 50% protein. U vidu tjestenine, čokolade, praha ili čaja na koji način ćete i sami obogatiti svoju prehranu konopljom, u konačnici je vaš izbor. No stručnjaci savjetuju kako bi svakako trebalo primijeniti neki od ovih pripravaka kako bi sačuvali vlastito zdravlje. Košarkaši i vrijednosnica Osijek ostvarili su vrlo vrijednu domaću pobjedu u nastavku A1 Hrvatske lige protiv momčadi Riječkog Škrljeva rezultatom 80:67. Osječka momčad bila je prorijeđena i oslabljena zbog viroze, ali su učenici trenera Vladimira Krstića svejedno smogli snage ostvariti svoju treću ovogodišnju pobjedu. Ovom pobjedom vrijednosnice Osijek izbile su na 6. mjesto na tablici, te sa velikim optimizmom ulaze u zadnjih 6 kola gdje će pokušati dohvatiti 5. mjesto i doigravanje u ligi za prvaka Hrvatske. Prvi dan ovog tjedna u većem dijelu zemlje bit će djelomice sunčano, vjetrovito i za ovo doba godine iznad prosječno toplo. Diljem zemlje će biti vrlo vjetrovito. Na kopnu će puhati umjeren na udare jak jugozapadni i južni vjetar. Jutro će biti toplije od subotnjeg s temperaturama zraka većinom od -2 do 2 Celzijeva stupnja u većini kopnenih predjela, a mjestimice je mogući koji stupanj više. Najviše dnevne temperature kretat će se većinom između 11 i 15 Celzijevih stupnjeva. Toliko u nedjeljnom dnevniku Osječke televizije. Lijep vam pozdrav i ostanite uz naš program.